Ja sam kruh života. Ko dolaze k meni, neće ogladnjeti. Tko vjeruje u mene, neće ožednjeti nikada. Ovo je velika istina. Ko jede njegovo tijelo i pije njegovu krv, neće biti više gladan. Zato je Isus postao kruh života da bi zasitio našu glad za Bogom, našu glad za ljubavlju, za božanskom ljubavlju, za vječnost ljubavlju, za neizmjerom ljubavlju. Pa kao da mu to i nije bilo dovoljno. On nam je želio biti gladan, da bi ga i mi mogli nasititi svojom ljudskom ljubavlju. Isus to predivno izražava govoreći: bio sam gladan i dali ste mi jesti. Bio sam gol i obukli ste me. Bio sam bolestan i posjetili ste me. Bio sam bez doma i ugostili ste me. Božja glad za ljudskom ljubavlju, za ljudskom brigom, za ljudskim dodirom, za ljudskom radošću koja se doživljava kad se ljubi, to je razlog zašto je on postao čovjekom, da bi ga ja i ti mogli voljeti. Neka se ne uznemiruje srce vaše. Vjerujte u Boga i u mene vjerujte. U kući oca mojega ima mnogo stanova. Da nema, zar bih vam rekao. Idem pripraviti vam mjesto. Kad odem i pripravim vam mjesto, ponovno ću doći i uzeti vas k sebi, da i vi budete gdje sam ja. A kamo ja odlazim, znate put.